emisiji Kronike Središnje Hrvatske pogledajte. Grad Bjelovar pomaže razvoj obrtništva. Kamen temeljac za zgradu u Kutini. Obnova domova zdravlja u Sisačko-moslavačkoj županiji. Skupština Saveza uzgajivača simentalskog goveda Zagrebačke županije i Grada Zagreba. Bjelovarski sportski klubovi nastavljaju s pokoravanjem svjetskih borilišta. Ovog puta riječ je o tekvando klubu Fox, čija je članica Ema Bugarinović na natjecanju u Americi osvojila zlatnu medalju. Čast nam je svima bila naravno predstavljati grad Bjelovar i općenito našu državu Hrvatsku. Stvarno je to bilo jedno nevjerojatno i predivno iskustvo. Vjerujem da mogu reći u ime svih da smo stvarno uživali. Nam je stvarno drago što smo među prvima koji su nastupili na tako velikom turniru. Mislim da smo zapravo zadovoljni svi svojim rezultatima, da smo dali sve od sebe, najviše što smo mogli. Trenutno su nam sad u pitanju kvalifikacije za svjetsko prvenstvo, nama juniorima. Imamo tri važna kriterijska turnira, tako da treniramo. Sad opet od ovog tjedna krećemo sa jakim treninzima i pokušat ćemo probati možda i na svjetsko. Ne znam da li ikad iko u povijesti grada Bjelovara nastupa na nekom drugom kontinentu, a pogotovo u Sjedinjenim Američkim Državama. Mi smo htjeli biti prvi. Uvijek pokušavamo pomicati nekakve granice. Smatram da smo ih pomaknuli. Ovim putem se htio i zahvaliti gradu Bjelovaru na najvećoj donaciji što smo dobili. Bez toga ne bi sigurno mogli polučiti ovakav rezultat, da nemamo suport i da nemamo vjetar u leđa. Izuzetno sam ponosan na svoju ekipu, svi su nas prepoznali, tamo bili smo glavna atrakcija pošto smo došli iz jedne male države, morali smo im googlati, pokazivati ko smo, šta je kravata, šta je penkala, gdje je Nikola Tesla, gdje je grad Bjelovar, po čemu smo poznati to i samo nosimo pozitivne dojmove iz Amerike. A na izvrsnim rezultatima mladim su tekvandoistima čestitali i čelnici grada Bjelovara. Grad Bjelovar je financijski pomogao, dakle sa 2000 eura putem sportske zajednice, pomažemo glazbenike, pomažemo sportaše, dakle gdje god možemo naše talentirane sportaše pomoći, grad Bjelovar će to sigurno i učiniti. Evo, hvala još jednom i tekvando klubu Fox što su nosili ime grada Bjelovara i što su postigli ovako dobre rezultate. Zahvaljujem naravno upravo sportašima, ali isto tako i Feđi s kojim imamo već odličnu suradnju i sa tekvando klubom Fox i gdje god možemo grad Bjelovar pomogne i uskoči. Naravno da nas najviše uvijek i veseli kada i to je jedna zajednička kooperacija, zajednička suradnja rezultira i na način da ovako mladi sportaši postignu ovako krasne uspjehe. Obzirom na dosadašnje uspjehe, zaočekivati je kako će se mladi bjelovarski tekvandoisti sa svjetskog prvenstva vratiti barem s jednom medaljom. Što bjelovarski poljoprivrednici mogu očekivati u narednom razdoblju? Odgovor na to pitanje dat će program potpora poljoprivredi na području grada Bjelovara za razdoblje od 2021. do 2027. koji je trenutno u fazi izmjena i dopuna. Prateći kroz godine da nam porast korisnika potpora konstantno raste, sukladno tome povećavamo i sredstva u proračunu koja izdvajamo za te potpore. Pa tako ove godine, pored ovog podizanja sredstava za pčelare, smo i podigli isplate za naše uzgajivače konja pasmine Gidran. To su uglavnom naši bjelovarski husari s kojima grad Bjelovar ima izvrsnu, već tradicionalnu suradnju. Što se tiče pčelara, suradnja je sve veća. Da kažemo, hvala Bogu, prošlo je vrijeme korone pa su oni krenuli i na stručna putovanja, gdje ih isto pratimo i sufinanciramo, znači
njihove odlaske i cjeloživotno obrazovanje koje koristi određeni broj naših poljoprivrednika. Mali poljoprivrednik kojeg potičemo uvijek zna ono što ga očekuje. Tako je od 2018. godine do danas, tako će biti i u buduće. Izmjena ide dakle uvijek u onom nekakvom pozitivnom smjeru, to je zapravo povećanje određenih potpora, ali nikako ne izmjena što se tiče njihovog sadržaja. Od 2018. godine do danas oko 2000 poljoprivrednika je koristilo gradske mjere poljoprivrede, to je oko 200 poljoprivrednika godišnje, što je zaista dobar broj. Na kraju krajeva mi jesmo ovdje poljoprivredni kraj i mi trebamo biti primjer svim drugim krajevima u Republici Hrvatskoj što se tiče poljoprivrede. A moje osobno mišljenje je da poljoprivreda treba postati strateška grana i unesena u zakon kao samodostatnost, dakle da smo samodostatni u hrani. Godinama se već u gradu Bjelovaru govori o proizvodnji kvargla. Rezultati su, nažalost, porazni. Sve činimo da krenemo s tom proizvodnjom kvargla. Nedavno je održana i skupština, znači udruge Bjelovarski kvargel, gdje smo istakli da ćemo sa 100.000 kuna, odnosno 13.300 eura, pomoći proizvodnju sira kvargla, znači onaj tko se odluči. Gotovo ima mogućnost 99% opremanja prostora u kojem će se taj sir proizvoditi. Treba reći kako će se novi natječaj za poljoprivredu raspisati u travnju. Uz primjerice poduzetnike, udruge i poljoprivrednike, grad Bjelovar pomaže i obrtnike. Tako je i ove godine potpisan ugovor o sufinanciranju aktivnosti bjelovarskih obrtnika. Ono što si obećamo jedni drugima, to i napravimo, to i ostvarimo. Ja mislim da je to i cilj, pa čak neću reći ni politike, nekakvog ljudskog ponašanja, kako treba biti. Dakle, ako nešto kažeš, ako si stisneš ruku, ja mislim da je to onda u redu da se to ispoštuje. Ja mislim da smo kroz našu suradnju to i dokazali, a sve u cilju i sa svrhom promocije obrta i promocije obrtništva grada Bjelovara na području Bjelovara, županije, ali i cijele Republike Hrvatske. Dokaz kvalitetne suradnje je i porast broja obrtnika na području grada. Pa smo ih tako 2017. imali 570, a danas, odnosno sa 31.12.2023. godine, ima 780 obrta. Dakle, za to razdoblje imamo 200 i više od 200 novo otvorenih obrta, što je nama na području grada Bjelovara izuzetno bitno. To su nova radna mjesta, to su ljudi koji rade svojim rukama, to su ljudi koji stvaraju nove dodane vrijednosti, a mi smo tu da budemo potpora, oslonac i da takve ljude koji žele raditi, mogu raditi i hoće raditi pratimo. Dakle, što se tiče potpisivanja sporazuma sa udruženjem obrtnika, to je sporazum putem kojeg sufinanciramo njihov rad koji oni rade tijekom godine. Dakle, ja bih rekao da je to ne volonterski posao koji vi radite, ali svatko od njih ima svoj dodatan posao, ima svoj obrt gdje se muči i radi, a ovo je još jedan dodatan posao gdje se radi za zajednicu, za društvo, da naš Bjelovar ide još više naprijed. U 2017. godini, kako rekao Igor, imali smo najniži broj obrta, to je 570 obrta, što je sad u zadnjih 6 godina tendencija rasta obrta. Evo, samo u 2018. godini imamo 108 otvorenih obrta, istina 55 zatvorenih, ali to je nekakvih 7,29% povećanja obrta. Što se tiče tih sredstava, to nije za rad udruženja obrtnika, nego je to su namjenska sredstva za naše obrtnike koji sudjeluju organizirano na izlaganjima, na sajmovima, seminarima i edukacijama. U 2023. godini smo izlagali na nekakvih 7 sajmova, dok smo 3 sajma organizirano posjetili, a u 2014. čak imamo 16 sajmova, sada da ne nabrajam, za posjetu, i imamo dosta manifestacija, gasto manifestacija koje su humanitarnog karaktera. Recimo na kraju i to da je ugovor o sufinanciranju obrtnika grada Bjelovara za provedbu aktivnosti u 2024. godini vrijedan 14.000 eura. Počele su pripreme za jednu od najmlađih manifestacija u Bjelovaru. Riječ je o manifestaciji Pisanicom do Uskrsa, koja će se ove godine održavati 29. i 30. ožujka. Nije tajna, nije tu ništa tajna, dakle, ali ipak nećemo sve sada već otkrivati. 29. i 30. ožujka će se održati manifestacija Pisanicom do Uskrsa. Znamo da je ove godine Uskrs u
ožujku, dakle nešto ranije nego što je to bio prethodne godine. Kao i svake godine obilježit će se na dostojanstven način, bit će tu sadržaja i za mlade, i za starije, i traženje pisanica, dakle to je ono čemu se djeca najviše vesele. Prošle godine je bilo lijepo vrijeme, bio je ispunjen park, tako da očekujem da će biti i ove godine. Kao i proteklih godina, tako i ove neće biti glazbenih sadržaja, no držat će se prigodan sajam u samom središtu grada. Sufinanciranje boravka djece u dječjim vrtićima te stipendiranje učenika i studenata samo je dio od brojnih programa i projekata putem kojih općina Veliki Grđevac nastoji poboljšati demografsku sliku. Što se tiče demografske slike, još uvijek ima ovoga onako trend nije nekog porasta, ali nije ni pad. Nažalost, u zadnjih par godina nam umre više starih osoba nego se rodi djece, ali evo imamo nekakav prosjek već 5 godina koji je oko 25 klinaca svake godine novorođenih. Tako da ne mogu reći da je baš skroz loše, ali moglo bi se i popraviti. Poticajne mjere postoje i u potpunosti su iskorištene, dodaje načelnik. Imamo tu poticajne mjere za mlade obitelji, evo, od samog početka, od rođenja djeteta, pa onda sufinanciranje i financiranje vrtića, pa kroz školovanje, osnovna škola, nabavka materijala ovih za učenje, knjiga, bilježnica i svega ostaloga. Isto tako i prevoz učenika srednjih škola, osnovnih, stipendiramo i studente, znači imamo sad trenutno 8 studenata kojima se daje stipendija po 66 eura svaki mjesec u akademskoj godini, tako da, vodi se briga. U općinu se doseljavaju obitelji iz drugih županija, a tome pomaže i mjera za rekonstrukciju ili kupnju nekretnine. Imamo i taj dio ovoga, pomoći mladim obiteljima koji se odluče kupiti prvu vlastitu nekretninu na području općine Grđevac. Znači, pomaže im se sa 2000 eura financijskih sredstava, koji već imaju nekretninu, a trebaju eventualno nešto malo urediti, da li to iznutra ili izvana, nebitno je, to je nekih 1300 eura, otprilike 10.000 kuna po starom, tak je nekak to bilo, jer uvijek se vatamo na tu kunu, jer draga nam je, pa se prisjećamo često. Ali pokušavamo proširiti poduzetničku zonu, imamo nekih upita i zapravo nekako je i ideja da se proširi i da se eventualno otvore još neki pogon, fali nam još radnih mjesta. Vodi se briga i o starijima putem raznih projekata. Što se tiče pomoći starim i nemoćnim, odnosno ljudima koji su u potrebi, općina Veliki Grđevac već 13 godina ima ustanovu, Centar za pomoć i njegu starim osobama, gdje ima stalno zaposlenih 6 ljudi koji obilaze ljude u potrebi na području cijele općine. Što se tiče projekata za želi, na svaki natječaj se javimo i pokušavamo zaposliti kroz taj projekt najmanje 8, samo više žena koje pomažu starim ljudima. Potreba je puno, a novca za sve njih nema dovoljno. Ipak, dokaz je ovo da se i s malo može napraviti puno, a rezultat često nadmaši očekivanja. Prije 10 dana započelo je zaprimanje zahtjeva za isplatu ovogodišnjih uskrsnica koje će umirovljenicima s mirovinom do 365 eura te primateljima osobne invalidnine dodjeljivati grad Kutina. Uskrsnice su isto kao i božnice, znači prag je isti. Do 250 eura koji ima primanja, znači koji ima primanja manje od 250 eura, dobiva 60 eura uskrsnicu. Oni naši umirovljenici koji imaju primanja između 250 i 350 eura dobivaju uskrsnicu na razini 50 eura. Nadam se da će našim umirovljenicima to biti od pomoći, jer znamo da praktički i ove cijene koje jesu i inflacija i troškovi života su sve veći.
tako da vjerujem da evo ova mala pomoć od grada Kutine sigurno će im nešto značiti. Gradonačelnik je podsjetio da je grad u prosincu prošle godine na neki način napravio reviziju liste onih koji imaju pravo na isplatu prigodnih pomoći povodom Božića i Uskrsa, budući da su se posljednjih nekoliko godina promijenila primanja umirovljenika. Uskrsice koje dijelimo ove godine će dobiti naši umirovljenici automatizmom, oni po onom istom principu kao što su dobili za Božićnicu, nije potrebno da dolaze u gradsku upravu i da predaju nikakav zahtjev, no oni umirovljenici koji eventualno nisu dobili Božićnicu, a smatraju da su imali pravo, moraju predati zahtjev ovdje za dodjelu uskrsnica. Iako u nekim lokalnim jedinicama uskrsnice dobivaju i osobe starije od 65 godina, a koje nemaju nikakvih primanja, u Kutini to još uvijek nije slučaj, no razmišlja se u izmjenama tko bi imao pravo na isplatu uskrsnice. Razmišljamo od sljedeće godine da uvedemo nove kriterije, da to proširimo na sve naše građane, jer znamo da sada će dobivati naši sugrađani koji nemaju mirovinu, a imaju po kućanstvu manje primanja od 500 eura, imaju pravo na 150 eura, znači dotacije od države. Tako da ćemo morati vidjeti i mi naš pravilnik promijeniti, prilagoditi tim novim uvjetima da i ti naši sugrađani imaju pravo na božićnicu i uskrsnicu. Za kraj podsjetimo, svi koji zadovoljavaju uvjete za dobivanje uskrsnice, a koji u prosincu 2023. nisu podnosili zahtjev za isplatu božićnice, moraju podnijeti zahtjev za isplatu uskrsnice. Točnije, moraju dostaviti tiskanicu izjave za isplatu uskrsnice i to na neki od sljedećih načina. Dostavom tiskanice na mail adresu društvene@kutina.hr, dostavom tiskanice u gradsku pisarnicu ili u odjel za društvene djelatnosti u sobama 14 i 15 svakim radnim danom od 8 do 14 sati. Zahtjevi za isplatu uskrsnice trebaju se podnijeti do 15. ožujka. Načelnik općine Lipovljani Nikola Horvat potpisao je ugovor za nastavak provođenja projekta Zaželi na području općine Lipovljani. Biće to četvrta faza provođenja programa Zaželi na području općine, a koji se tamo provodi pod imenom Zaželi i ostvari. U vrijednosti 750 tisuća eura koji će trajati 3 godine. I evo, očekujemo kroz idućih 2-3 tjedna raspisivanje natječaja. Kroz Zaželi ostvari 4 s područja općine Lipovljani zaposlit će se 15 nezaposlenih osoba koje će skrbiti o 90 starijih i nemoćnih osoba u potrebi. Projekt se financira preko Europskog socijalnog fonda Plus, program Učinkoviti ljudski potencijali. Cilj projekta Zaželi je povećanje socijalne uključenosti i prevencija institucionalizacije, pružanjem usluga potpore i podrške u svakodnevnom životu starijim osobama i osobama s invaliditetom. Za prvo dijete s područja grada Popovače, koje je rođeno u ovoj godini, njegove roditelje u gradskoj upravi Popovače, priređen je prijam. Riječ je o dječaku Noji rođenom 1. siječnja u 13.59, koji je treće dijete Patricije Macanović i Đurice Horvata. Rođen je sa 3.700, dugačak je bio 51 cm, porod je prošao normalno, prirodno. I sve je u redu bilo i super, napredujemo i rastemo. Za sad je dobar, vidjet ćemo kad odraste kakav će biti. Hvala Bogu, zadovoljan sam sa s time, ali bitna je sreća i zdravlje, da, Bog, i to je to. Maleni Noa prvo je rođeno dijete u ovoj godini na području cijele Sisačko-moslavačke županije. Kako su ovom prigodom istaknuli roditelji malenog Noe, drago im je da ih se grad sjetio i ovakvim prijamom. Čelnici Popovače, gradonačelnik Josip Mišković i njegov zamjenik Lovro Miklaužić istaknuli su da je to nešto što rade svake godine. Simbolički svake godine nagradimo prvo rođeno dijete na području grada Popovače i na taj način evo dajemo potporu i ljudima koji se odluče za veću obitelj, da za novorođeno dijete. Mišković je rekao da je grad zadovoljan prošlogodišnjim brojem novorođene djece. Bila rekordna što se tiče novorođene djete, to je potpora koju grad Popovača daje. Gradonačelnik je ovom prigodom podsjetio da grad Popovača svako novorođeno dijete prigodno daruje. Radi se od potpori od 300 evra za svako prvo dijete plus 150 evra za svako sljedeće dijete. U svakom slučaju, želja nam je da
ovim činom pomognemo mlade obitelji, to jest da nakon rođenja i svih onih troškova koje imaju sa dolaskom novog člana obitelji, na neki način da ih stimuliramo i da im damo do znanja da je grad Popovača itekako stalo do demografske politike. Osim novčano, Popovača već neko vrijeme svako novorođeno dijete s područja grada daruje i prigodnim poklon paketom, koji sadrži stvarčice koje dobro dođu u prvim danima bebina života. Zaključeno je da grad maksimalno nastoji pripomoći dolazak novog člana u obitelj, budući je to vrijeme kada svaki euro dobro dođe. Kutina će biti jedan od gradova na području Sisačko-moslavačke županije u kojem će se graditi više stambena zgrada temeljem zakona o obnovi zgrada oštećenih potresom. U Kutini započinjemo još jedan projekt koji će u konačnici rezultirati izgradnjom zgrade i stanova za 19 obitelji. Ovaj projekt u ulici Bartola Kašića samo je jedan od ukupno 36 u Sisačko-moslavačkoj županiji. Započinjemo investiciju vrijedno ukupno 2,8 milijuna eura, što uključuje vrijednost izgradnje zgrade, uređenje okoliša i infrastrukture. Polaganju kamena temeljca za novu zgradu među ostalim nazočili su Branko Bačić, potpredsjednik Hrvatske vlade i ministar prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine, Domagoj Orlić, državni tajnik u tom ministarstvu, Dragan Hristov, direktor APN-a, sisačko-moslavački župan Ivan Celjak te gradonačelnik Kutine Zlatko Babić. Potpredsjednik vlade i ministar prostornog uređenja Branko Bačić podsjetio je da se zakonom o obnovi zgrada oštećenih potresom ne žele samo obnoviti zgrade. Uz samu obnovu zgrada, naš je cilj i program vlade da se pored obnove oštećenih ili porušenih zgrada revitalizira i područje Sisačko-moslavačke županije. Planiramo kroz izgradnju i tijekom izgradnje i 36 višestambenih zgrada sa ukupno 666 stanova zbrinuti najprije stradalnika u potresu, ali kada njihove zgrade obnovimo, kada njihove kuće obnovimo, onda će ove zgrade biti prepuštene ili date na korištenje i u njima će svoje stabilno pitanje rješavati i građani koji žive ovdje na ovom području, koji nema riješeno stambeno pitanje. Zgrada koja će se graditi u Kutini temeljem navedenog zakona nalazit će se u ulici Bartola Kašića u neposrednoj blizini POS-ove zgrada te srednje škole Tina Ujevića. Gradonačelnik Kutine istaknuo je da se već zna kome su za prvu ruku u Kutini namijenjeni ti stanovi. U kojoj će biti smješteni, znači, naši svi oni sugrađani kojima su objekti bili oštećeni u potresu. Prvenstveno će to biti naši sugrađani sa područja mjesta odbora Gojilo, jer znamo da tamo su zgrade najviše stradale u potresu, ali vjerujem da ćemo moći tu smjestiti i nekoliko možda obitelji koje su socijalno ugrožene. Sisačko-moslavački župan Ivan Celjak ovom je prigodom iskazao zadovoljstvo što će se u Kutini realizirati jedna od 36 zgrada koje su dogovorene temeljem zakona o obnovi zgrada oštećenih u potresu. Koja je osobito važna za Kutinu, prvenstveno će u te stanove biti smješteni naši sugrađani koji su izgubili svoje domove u potresu, a nakon što prestane takva potreba, ovim stanovima će se raspolagati putem programa stambenog zbrinjavanja mladih obitelji, kadrovski stanovi ili za neku drugu namjenu koja je široko opisana programom. Ova zgrada je sigurno dodatna vrijednost za Kutinu. Podsjetimo da je ukupna vrijednost zgrade koja će se graditi u Kutini 2 milijuna i 800.000 eura. Ona će imati 4 etaže, a stanovi će biti različitih veličina, od jednosobnih do četverosobnih. Rok završetka gradnje je godinu dana. Novska je podigla više nego dvostruko novčane naknade za novorođenčad. Prema novoj odluci, naknada za prvo dijete umjesto 335 eura bit će 1000 eura. Za drugo dijete umjesto 665 eura bit će 2000 eura, a za treće i svako sljedeće dijete umjesto 1330 eura bit će čak 10.000 eura. Kako je istaknula gradonačelnica Novske Marija Kušmiš, odluka da se naknade za novorođenčad povećaju prva je od novih demografskih mjera koju su u Novskoj proveli ove godine. Kako su istaknuli iz tog zapadnoslavonskog grada, Novska je grad prijatelj djece i grad koji privlači mlade, te im je u interesu da stalno raste prosječan broj od 100-tinjak rođene djece u godini.
Ovom najnovijom odlukom u visini naknade za novorođenčad Novska se svrstala na listu nekolicine gradova u Hrvatskoj koji su rekorder po naknadama za novorođenčad. Iz Sisačko-moslavačke županije priopćili su kako su počeli radovi na postavljanju vanjske ovojnice na zgradi srednje škole Viktorovac Sisak, koji se financiraju iz županijskog proračuna. Vrijednost radova iznosi oko 80 tisuća eura s PDV-om. Nova fasada znatno će doprinijeti uštedi energije, a srednja škola Viktorovac Sisak jedna je od prvih škola koju je Sisačko-moslavačka županija obnovila nakon potresa. Obnova se odvijala u dvije faze. U prvoj fazi 2021. sanirana su oštećenja uzrokovana potresom na jugozapadnom dijelu škole, a u drugoj fazi krajem 2022. obnovljena je sportska dvorana, kabineti, multifunkcionalna dvorana, knjižnica s galerijom i sanitarni čvorovi. Vrijednost radova obnove iznosila je oko 477 tisuća eura s PDV-om, za što su sredstva bila osigurana iz Fonda solidarnosti Europske unije. Inače, Sisačka srednja škola Viktorovac s više od 500 učenika, najveća je škola po broju učenika u Sisačko-moslavačkoj županiji, a učenike osposobljavaju u zanimanjima kuhar, konobar, prodavač, frizer, medicinska sestra opće njege, medicinski tehničar opće njege i farmaceutski tehničar. Uz obnovu nakon potresa objekata domova zdravlja, ali i obnovu ambulanti diljem Sisačko-moslavačke županije, koja je u punom jeku, najavljena je i energetska obnova tih zgrada. Konkretno Novska, odnosno Kutina, tako da evo s te strane zdravstveni sustav je nešto, da sada ne spominjemo bolnicu, zdravstveni sustav je nešto na kojem se intenzivno skrbi i o kojeg se vodi briga. Spomenuti su i liječnički kadar, da pa će u tom segmentu razgovaramo i možemo imati prilike vidjeti da se i na području grada Gline i u Vrgin mostu i u Petni, pa i ovdje u Sisku grade nove više stambene zgrade u suradnji županije, odnosno i resornog ministarstva prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine, gdje je evo najavljeno da ćemo polovicom već u trećem mjesecu imati započeti svih 36 zgrada koje su najavljene da će se graditi ovdje na području naše županije. Dakle, iz tog konteksta također ćemo, mislim, biti, što je kolegica spomenula, zajednički u suradnji sa našim jedinicama lokalne samouprave, da ćemo moći liječničkom kadru ponuditi adekvatni uvjeti i smještaj na području naše županije da bi došli ovdje kod nas, da bi radili, da bi stvarali, da bi liječili naše ljude. S druge pak strane, obnovljen će biti cijeli zdravstveni sustav u županiji. I ne samo to, nego će biti kvalitetna oprema, a i svim liječnicima koji će dolaziti ovdje na naše županije, koji gravitiraju možda i sva područja drugih županija, konkretno grada Zagreba, neće to biti velik problem iz razloga što će autocestom vrlo brzo doći od grada Siska, tramvajskom željezničkom prugom od Zagreba do Siska, također su vrlo brzo ovdje, tako smatramo da već sad postoje mnogi upiti i smatramo da ćemo na taj način biti konkurentni, da će zdravstvena skrb biti maksimalno zadovoljena i da će biti na dobrobit svih naših stanovnika. Sisačko-moslavačka županija svaki put, pa tako i ovaj put, pokušava nadograditi sustav i pokušava i dodatnim ulaganjima unaprijediti kako samu zgradu, tako i onaj okoliš koji se nalazi oko same zgrade. Pa mislim da je važno spomenuti da u Domu zdravlja Sisačko-moslavačke županije u Glini mi smo vlastitim financijskim sredstvima, znači, napravili kompletno novi okoliš. To je ono parkiralište iza gdje se parkiraju, mi to zovemo Dom zdravlja u Glini, ali vi ste sigurno svjesni da u tom objektu Doma zdravlja Sisačko-moslavačke županije u Glini se nalaze i druge zdravstvene ustanove poput Zavoda za hitnu medicinu, znači uređeno je i za parkiralište koje se parkiraju vozila hitne pomoći, u koje se parkiraju, znači, zaposlenici Doma zdravlja, uređen je onaj prostor ispred kojim dolaze pacijenti. Isto tako, ističe pročelnik Vlahov, županija je od grada Siska tražila te dobila suglasnost za uređenje okoliša Županijskog doma zdravlja u Tomislavovoj ulici. Dakle, mi smo vlasnici
isključivo objekta, znači kolika je granica objekta, tolike su granice i čestice i mi i zapravo smo u sklopu Fonda solidarnosti i Nacionalnog plana oporavka i otpornosti ulagali u granicu svoje čestice samo u zgradu. Tražili smo suglasnosti, dobili smo, evo, 5 sekundi i uredili smo isto tako i uređujemo i okoliš vlastitim sredstvima. To su značajna ulaganja budući da se uređuje potpuno novi pristupni put Domu zdravlja Sisačko-moslavačke županije, ali i parkiralište i za same zgrade. Nakon u kratkom razdoblju otvorenja čak 9 gradilišta više stambenih zgrada u Sisku, potom u Kutini i Jasenovcu, kamen temeljac položen je za više stambenu zgradu sa 19 stanova i u Sunji. Općina Sunja još je jedna u nizu investicija za nas u APN-u. Zato nam je iznimno drago jer ovdje u ulici Branitelja Sunje danas započinjemo gradnju jedne od ukupno 36 zgrada na području Sisačko-moslavačke županije, što je omogućeno odlukom Vlade Republike Hrvatske i Zakonom o obnovi. Svaki novi kamen temeljac za nas znači početak gradnje nečijeg doma. Zbog toga smo u APN-u osigurali sve preduvjete kako bi danas mogli započeti radovi. Ova investicija vrijedna ukupno 3 milijuna eura. Omogućit će rješavanje stambenog pitanja za 19 obitelji. U zgradi na 4 etaže bit će smješteni stanove veličine od jednosobnih do četverosobnih. Projekt uključuje i uređenje okoliša i popratne infrastrukture. Zato svim sudionicima u izgradnji želim sreću i dobre vremenske uvjete kako bismo se što prije ponovo okupili i uključili ključeve stanarima nove zgrade. Nakon 60 godina u općini Sunja se rade stambeni objekti. Sjećamo se one tamo 3 zgrade koje još dan danas stoje, obnovljene su, ali ovakav objekat nije rađen znači 60 godina. A kome možemo to zahvaliti nego ovoj vladi, ovom našem rukovodstvu, našoj županiji koja je to osigurala i omogućila. Jučer smo bili u Jasenovcu, položili smo kamen temeljac za izgradnju višestambene zgrade od 19 stanova i time pokrivam područje Slavonije, bili smo u Kutini, položili smo kamen temeljac, time pokrivam područje Moslavine, u Sunji pokrivamo sunsko područje, ide zgrada u Hrvatskoj Kostajnici, područje Pounje, isto tako zgrada u Lekeniku, područje Pokupskog, 20 zgrada u Sisku, dodatnih 8 zgrada u Petrinji, zgrada u Glini i isto tako 2 zgrade u Topuskom. Ranije je pokrenut proces izgradnje 20 zgrada, što znači ukupno 56 zgrada na području Sisačko-moslavačke županije, čija je izgradnja završena, pokrenuta ili će biti pokrenuta u narednih mjesec dana. I to je stambeni fond od otprilike nekih 1000 stanova, malo manje od 1000 stanova. Važna je tu suradnja s Vladom Republike Hrvatske koja je nositelj ovog projekta, naglasio je župan Celjak. Dakle, ova zgrada, izgradnja ove zgrade je rezultat suradnje i općine Sunje, Sisačko-moslavačke županije i Vlade Republike Hrvatske. Naravno da ovo nisu jedini projekti na području općine Sunje. Karmen je uvodno rekla, surađujemo na području cestovne infrastrukture. U posljednje 2 godine smo sanirali 13 km cesta na području općine Sunja. Isto tako, kroz koji mjesec očekujemo dovršetak obnove zgrade Doma zdravlja. Uredili smo ljekarnu. Ovo mjesto je iznimno važno za povijest Sunje, ali isto tako i za budućnost Sunje. I osim višestambene zgrade na ovom području, malo dalje ćemo napraviti spomenik hrvatskim braniteljima, Domovinskom ratu. Znamo što je Sunja značila u Domovinskom ratu, ne samo za Sisak, za Sisačko-moslavačku županiju, nego za cijelu Hrvatsku. I nakon 30 godina pokrenuli smo postupak izgradnje spomenika ovdje u Sunji i očekujemo da ćemo ga ove godine i dovršiti. I dakle, to nije jedini projekt koji planiramo za ovu godinu. Isto tako planiramo uređenje igrališta i uređenje plaže. I to su 3 iznimno važna projekta za Sunju. Ja ću samo podsjetiti, a na to sam izrazito ponosan, i na svoje suradnike u ministarstvu, ali također i na APN i na suradnju sa jedinicama lokalne samouprave i Sisačko-moslavačkom županijom. Mogućnost uopće gradnje ovih zgrada je data novim zakonom o obnovi koji je stupio na snagu prije otprilike godinu dana. U vrlo kratkom roku smo
stupili u kontakt i sa Sisačko-moslavačkom županijom i sa jedinicama lokalne samouprave, pa tako i sa načelnikom Dragičevićem, gdje smo pristupili brzom traženju lokacija i istovremeno smo vršili i analizu potreba za svaku jedinicu lokalne samouprave, za svaki grad i svaku općinu, a župan je rekao obuhvaćeni su gotovo svi gradovi i općine koji su osjetili posljedice potresa. Podsjetimo i kako je za 36 zgrada koje se grade na temelju zakona o obnovi zgrada oštećenih potresom te odlukom vlade na području Sisačko-moslavačke županije vlada u svom proračunu osigurala 100 milijuna eura. Nakon radova koji su trajali gotovo godinu dana, završeno je uređenje zgrade općine Martinska Ves. Je, evo, uspjeli smo napokon se vratiti u zgradu općine. Godinu dana je obnova trajala, mi smo za to vrijeme bili u vatrogasnom domu ovdje u Martinskoj Vesi. Uloženo je 300 tisuća eura, obnovljeno je znači krovište, stropovi, spušteni stropovi su bili podovi, ali kompletna žbuka, vrata nismo mijenjali, struju smo promijenili, prozore isto nismo mijenjali, što hrastovi prozori jako dobri još uvijek. Jel? Tako da relativno 300 tisuća eura je možda i puno. Neke novce smo dobili od Ministarstva regionalnog razvoja, nekih 65 tisuća eura, ostatak je općinsko. I za 300 tisuća eura evo, uspjeli smo, normalno i vanjska fasada je išla, jel? Uspjeli smo urediti zgradu nakon, ne znam koliko, ja mislim da ta zgrada nikad nije malo jače obnovljena od svog, kak je napravljena, nekih tam negdje 30. godina 20. stoljeća. Znači, praktično skoro 100 godina zgrada stara, bilo je krpano, ali nikad nije nešto posebno obnovljeno. Evo, ovo je prvo neka malo jača obnova. Gradu Jastrebarskom dodijeljena je nagrada za pametno upravljanje na samitu moderne uprave, a prema procjeni Instituta za poslovnu izvrsnost, poduzetništvo i održive sustave te Sveučilišta Sjever. Grad Jastrebarsko istaknuo se ekološkom osviještenošću, što uključuje parametre poput postotka ulične rasvjete koja je obnovljena, pročišćavanja otpadnih voda, opskrbljenosti građana pitkom vodom, ali i pametnog praćenja sustava vodoopskrbe. Pametan grad u današnjem smislu nije samo onaj grad koji u svojem poslovanju koristi digitalne i moderne tehnologije, već i grad koji planira i promišlja o rješenjima koje će očuvati svoje resurse za budućnost. Ulaganje u infrastrukturu, kvalitetu vode i okoliš naši su prioriteti. Stoga me veseli što to prepoznaju i struka i investitori, a vjerujem i naši građani. Ističe gradonačelnik Zvonimir Novosel. Sve svjetiljke javne rasvjete zamijenjene su nedavno u Jastrebarskom energetski učinkovitim LED svjetiljkama, što je omogućilo kako financijske, tako i energetske uštede, ali i veću razinu i mogućnost upravljanja sustavom. U Jastrebarskom je nadalje nedavno završen veliki projekt poboljšanja vodno-komunalne infrastrukture aglomeracije Jastrebarsko vrijedan gotovo 22,5 milijuna eura. Stanovnici su dobili cjelovitu vodoopskrbnu mrežu, poznan sustav odvodnje te uređaj za pročišćavanje otpadnih voda baziran na naprednom trećem stupnju pročišćavanja, a spuštanjem uređaja u rad provodi se proces priključivanja svih novih korisnika na kanalizacijsku mrežu. Postignuta je efikasnost očitanja potrošnje vode na području grada ugradnjom uređaja za daljinsko očitanje na postojećim mjernim mjestima te ušteda troškova u odnosu na klasično očitanje, potrebno vrijeme i ljudske resurse za provedbu tog posla. Ulaže se i u očuvanje kvalitete zraka i to sustavom za informativno praćenje putem mjernih senzorskih stanica koje osim kvalitete zraka mjere i razinu buke te meteorološke parametre poput temperature i vlažnosti zraka, tlaka zraka te smjeri brzinu vjetra. Naš kraj obiluje prirodnim ljepotama, izvorima čiste vode i dobrom kvalitetom zraka. Promišljajući i planirajući rješenjima kojima ćemo to očuvati, brinemo i o nasljeđu generacija koje tek dolaze, a koje od malih nogu učimo brizi i poštovanju prema prirodi i okolišu, dodaje gradonačelnik Novosel. Na Skupštini Saveza uzgajivača simentalskog goveda Zagrebačke županije i grada Zagreba jedna od glavnih tema bila je izgradnja prijeko potrebnog regionalnog centra za razvoj stočarstva Dubrava. Mi smo zamislili taj centar po uzoru na Austriju gdje bi bilo jedno par štala, gdje bi bio sabirni centar da bi se mi mogli baviti sa prodajom rasplodnoga i tovnoga goveda. Ne možemo se baviti sa time, a to u Hrvatskoj nitko živ ne radi. Nekad je radio HPA, ali sad su to oni prestali raditi. Nitko organizirano ne otkupljuje i ne prodaje. Izgradnja centra uključivala bi i sabirni centar, a samim time i štale. Dobili bi jednu aukcijsku dvoranu gdje bi mogli prodavati naše rasplodne junice i telad možda,
za vanjska tržišta. Zeleno svjetlo za izgradnju centra dalo je kako Ministarstvo poljoprivrede, tako i Zagrebačka županija. I ovaj pokušaj naš, koji je taj regionalni centar za razvoj stočarstva, je nešto više od matematike. Ja sam agrarni ekonomista, radio sam više studija. Više od čistog odnosa koristi i troškova. Ako to ne shvatimo, nećemo ga nikad napraviti. Bez obzira to bila ministar za ovdje danas ili ne bila, ili bio premijer ne bio. Ako ćemo svesti poljoprivredu na matematiku, onda nećemo imati vas poljoprivrednike ovdje. Situacija u stočarstvu za mnoge poljoprivrednike nije nimalo bajna, upravo zbog sve većih ulaznih troškova proizvodnje te inozemne konkurencije. Upravo zato su potpore za mnoge poljoprivrednike od ključne važnosti. Zagrebačka županija pomaže svoje proizvođače putem potpora bespovratnih u proizvodnji, izgradnje objekata, ali i organiziranje proizvođača, tako na ovom primjeru ZGSIM-a. Ove godine smo osigurali 50.000 eura za provedbu projekta genotipizacija embrio transfer u govedarstvu, a također sufinanciramo izradu kompletne dokumentacije za regionalni centar za razvoj stočarstva koji će biti ovdje u Dubravi, a ukupna vrijednost je 10,5 milijuna eura investicije. Ministrica Vučković osvrnula se na važnost proizvodnje kako velikih, tako i malih poljoprivrednika za značaj cjelokupne privrede. Trebaju nam jedni i drugi, mi trebamo reći da bi ruralni prostor bio živ, ako ga želimo kreativnim, inovativnim, osvježenim, onda moramo zadržati male i srednje poljoprivrednike, onda moramo imati takve elemente politike. Ali isto tako, da bismo podizali ekonomsku vrijednost, ne možemo reći ne treba nam prehrambena industrija, ne možemo reći ne trebaju nam veliki, nego trebamo njegovati hrvatski lanac opskrbe, povezanost malih i velikih, i da povećanje pravednosti plaćanja. Upravo su zbog toga u Ministarstvu poljoprivrede u sklopu novog strateškog plana poljoprivredne politike neutralizirali izazove na koje mnogi poljoprivrednici nailaze, tako da su preraspodijeljena plaćanja povećana s 10 na 20%, a povećan je udio za male i srednje poljoprivrednike prilikom dodjeljivanja investicijskih mjera, navodi ministrica Vučković. U svečanom ozračju koje je obasjalo nove dvore Bana Jelačića u Zaprešiću održana je svečanost povodom 25 godina turističke zajednice grada Zaprešića i predstavljanje jedinstvenog projekta sveobuhvatne obnove ovog povijesnog posjeda. Prostor Vršilnice bio je poprište ovog značajnog događaja, okupljujući brojne uzvanike iz političkog, kulturnog i turističkog života, koji su zajedno s građanima Zaprešića stvorili atmosferu punu očekivanja i optimizma za budućnost turizma u ovom dijelu Hrvatske. Danas slavimo 25 godina od rada, od osnutka naše turističke zajednice grada Zaprešića. Posebno zahvali odmah gospođi Branki Barilović koja je podosta godina vodila kao takova. Ja bih rekao da je naša turistička zajednica stasala zajedno sa gradom. Od grada koje je nekad bio naselje, od turističkih proizvoda koji ili je ili nije bilo, išli smo korak po korak, a kako se ovdje nalazimo u povijesnim novim dvorima, dakle i puno akcija i puno sadržaja išlo je upravo ovdje iz novih dvora i u neuređenim prostorima. Na svečanosti su također prisustvovali zamjenik župana Zagrebačke županije Ervin Kolarec i Ivana Alilović, direktorica turističke zajednice županije, koji su podržali ovaj važan događaj te istaknuli važnost suradnje između lokalnih i regionalnih institucija u promicanju turizma i kulturne baštine. Njihovo prisustvo dodatno je naglasilo važnost projekta obnove novih dvora Bana Jelačića i potencijal koji donosi za turistički razvoj cijele regije. Evo, izuzetno mi je drago danas biti u Zaprešiću u ime Zagrebačke županije. Čestitam turističkoj zajednici grada Zaprešića 25 godina predanog i marljivog rada. A što se tiče same obnove novih dvora Jelačićevih, evo mogu samo reći, ako budu upola ovako lijepi kao Vršilnica, onda ćemo zaista imati jedan reprezentativan prostor, imat ćemo zaista jednog veliki, jedan turistički adut i bit će na ponos kako građanima grada Zaprešića, tako će on biti i na ponos svim žiteljima i stanovnicima Zagrebačke županije. Možemo danas odati čast svima onima koji su 25 godina zdušno radili kako bi podigli korijene i napravili jednu fantastičnu kulturnu priču turizma Zagrebačke županije, Zaprešića, ali i cijele kontinentalne Hrvatske. Ovaj projekt ne znači samo za nas jedan pomak, jedan iskorak. On je za nas velika stvar jer ćemo se naći
na sceni kontinentalnog turizma Republike Hrvatske među prvima. Stoga čestitke za 25 godina i na ovako izuzetnom projektu od značaja za turizam cijele Lijepe naše. Posebno zadovoljstvo izrazio je potpredsjednik Vlade i ministar unutarnjih poslova Davor Božinović, koji je naglasio značaj ovog velikog projekta. Veliko mi je zadovoljstvo što mogu večeras biti ovdje, gdje ćemo svi skupa proslaviti 25. obljetnicu turističke zajednice grada Zaprešića, koja pogotovo posljednjih godina je vrlo aktivna, to se vidi po brojnim manifestacijama koje organizira, ali ono što bih kazao, po sve i većem broju građana Zaprešića koji participiraju tim događanjima i koji sami, a i sam kao građanin Zaprešića, osjećam jednu novu vibru, jednu novu energiju koju nam je donijelo novo vodstvo turističke zajednice našeg grada. Naravno, večeras to povezujemo sa velikim projektom obnove posjeda novih dvora Jelačićevih i siguran sam da će to dati jednu novu kvalitetu. Ministrica kulture i medija Nina Obuljen-Koržinek spomenula je kako će obnova spomeničko-kulturno-povijesnog objekta novih dvora Bana Jelačića pružiti nove turističke sadržaje i pretvoriti ih u reprezentativnu turističku destinaciju. Već dugo godina zapravo se afirmira ideja obnove novih dvora. Počelo je i s ovim prostorom. Ministarstvo kulture i medija je godinama u skladu sa svojim mogućnostima radilo i na konzervaciji, ali i na istraživanju. I evo, zaista me veseli da će završetkom, odnosno realizacijom, pa onda i završetkom obnove, grad Zaprešić, ali i cijeli ovaj dio Hrvatske, cijela Zagrebačka županija dobiti još jedan obnovljeni spomenički kulturno-turistički kompleks. Svečanost povodom 25 godina turističke zajednice grada Zaprešića i predstavljanje projekta obnove novih dvora Bana Jelačića završila je u duhu optimizma. Ova svečanost nije samo obilježavanje prošlosti i sadašnjosti, već je i poziv na zajednički rad za svjetliju i prosperitetniju budućnost grada Zaprešića i cijele regije. Povodom Međunarodnog dana civilne zaštite, Zagrebačka županija je operativnim snagama civilne zaštite na svom području osigurala financijska sredstva kako bi njeno područje bilo sigurnije od brojnih nepogoda. To je postala tradicija u Zagrebačkoj županiji, kad na jedan, čini mi se, prigodan način obilježavamo taj dan, ali ne zato da bi međusobno si dobro pričali, nego i zato da bi međusobno se nagradili kroz ugovore ili opremu koju doniramo kako svim pripadnicima sustava civilne zaštite, da bi onda naši žitelji mogli biti sigurniji, zato jer ćete vi biti uspješniji u realizaciji svojih zadaća kod kojekakvih nesreća, poplava, požara i ostalih situacija koje su nezgodne za naše žitelje. Županija svake godine u ovu svrhu izdvaja sve više sredstava, a ove godine ukupna vrijednost svih ugovora iznosi 1.800.000 eura. Ugovor o financiranju vatrogasne djelatnosti i provođenje mjera zaštite od požara na području Zagrebačke županije u 2024. godini dodijeljen je vatrogasnoj zajednici Zagrebačke županije. Neizmjerno smo zahvalni na ovim sredstvima, na pratnji koju nam radite i suportu koji nam dajete za naš rad. Mi ćemo ta sredstva sigurno znati upotrijebiti na vrlo kvalitetan način. Nadam se što više za stručno usavršavanje, za školovanje, a što manje za potrebe nekih izvanrednih situacija, koje kakvih protupožarnih djelovanja i svega ostaloga. Obećajem da ćemo i dalje biti ponos rada na protupožarnoj zaštiti, na zbrinjavanju ljudi, spašavanju njihove imovine i svega ostaloga. Hvala vam lijepo vama, vašim službama i svima koji pomažu, koji vjeruju u nas. Sredstva su putem ugovora osigurana županijskim interventnim timovima Društva Crvenog križa Zagrebačke županije u svrhu nabavljanja opreme. Zahvaljujem na ovim sredstvima i na ovom nadstandardu koji nam zaista puno znači. Mi ćemo s tim sredstvima ojačati naše kapacitete i nabavit ćemo isušivače koji su nam neophodni, koji zaista nam trebaju, i nabavit ćemo nekoliko šatora. Hvala vam
puno. Predstavnici Hrvatske gorske službe spašavanja iz stanice Samobor također su izrazili zahvalnost za dobivena sredstva. Vladimir Novak iz samoborskog KGSS-a govorio je o potrebama stanovništva Zagrebačke županije. Mi bi htjeli da imamo što manje posla, ali to nam baš ne uspijeva. Non stop se nešto događa. Područje našeg djelovanja stanice Samobor koje obuhvaća 13 jedinica lokalne uprave od na cijelom području zapadnom dijelu Zagrebačke županije. Stanovništvo je nažalost sve starije, sve više imamo potrebe i za takvim nekakvim intervencijama. Dopredsjednik Hrvatske gorske službe spašavanja Zagreb zahvalio se svojim kolegama koji uvijek priskaču u pomoć u intervencijama kada je to potrebno, ali i Zagrebačkoj županiji za dodijeljena sredstva. Želim pozdraviti sve nazočne i zahvaliti se potpori županije na našem radu, također na tome što prepoznaje naš rad i naše djelovanje unutar Županije Zagrebačke. I također želio bih se zahvaliti svojim kolegama koji uvijek priskaču nama u akcijama, s kojima vrlo dobro i surađujemo uvijek po potrebi, ovisno o tome što se dešava, i ujedno želio bih čestitati ovaj dan civilne zaštite svima prisutnim. Ugovori o sufinanciranju predstavnicima operativnih snaga sustava civilne zaštite Zagrebačke županije znatno će poboljšati i unaprijediti kvalitetu njihovog djelovanja, a Zagrebačka županija sufinanciranjem svakako ukazuje na važnost njihovih aktivnosti kojima brinu o sigurnosti njenih stanovnika.